Dobrodošli u video sa savjetima za povećanje koncentracije pri učenju. Ovo je pomoćni video na hrvatskom, tako da ne bi bilo nismo znali, nismo skužili. Kako bih bila sigurna da će svi poslušati moje savjete, odlučila sam taj video prevesti na hrvatski i riječ je o tome da su ovo zaista pravi savjeti super pedagoga o tome kako se može ponovo vratiti na nekako koncentrirano učenje. I lijepo te molim, uzmi to na dušu i srce i upravo mi na takav način ubuduće uči. Ne sam njemački, nego sve. Može? Uzet ćemo štopericu i izvesti svaku aktivnost po 1 minutu. Iskušat ćemo svaku od minuta. Svatko odlučuje sam koja od minuta je za njega najbolja. Minuta smijanja. Čovjek se smije cijelu minutu. Ako je netko dobročudan i voli se smijati, neka uzme ovu minutu. Minuta zijevanja. Zijeva se cijelu minutu. Ako je netko učio nešto komplicirano, zijevanjem će dobiti puno kisika u mozak. Minuta pjevušenja. Pjevuši se cijelu minutu. Logopedi i zborovođe kažu da svatko pjevuši svojim ritmom disanja. Minuta zujanja. Zuji se cijelu minutu. Zujanje je jednostavno. Pčele zuje. Minuta šutnje. Šuti se cijelu minutu. Šuti se svjesno i to čovjeka umiruje. Minuta uzdisanja i stenjanja. Čovjek uzdiše i stenje cijelu minutu. Uzdisanje i stenjanje pozitivno utječu na tijelo, duh i dušu, dakle odlični su protiv frustracije. Minuta pljeskanja. Plješće se cijelu minutu. Stvara se pljesak cijelu minutu ili B. Pljeska se po tijelu od dolje prema gore. To čovjeka zagrije i razbudi. Minuta pantomime. Dakle, svira se pokretima kao na nekom instrumentu cijelu minutu. Riječi u svezi ove lekcije možeš naučiti pomoću Quizleta, što preporučujem. Dakle, ovdje smo govorili o minuti smijanja, minuti zijevanja, minuti pjevušenja, minuti zujanja, minuti stenjenja i uzdisanja, minuti šutnje, minuti pljeskanja, minuti pantomime. Sad napravi kratak video pomoću mobitela prema niže navedenoj strukturi. Hajmo! Poveznicu na svoj video ćeš postaviti u OneNote. Nemoj zaboraviti kliknuti na odobrenje za javnu dostupnost. Ne želiš li da tvoj video pokazujem drugima, napiši to ispod poveznice za film. Dakle, tvoja zadaća ne mora biti javno objavljena, ali je moraš napraviti kako bih je ja vidjela. Dozvoljeno je naravno načiniti računalom. Kad čovjek uči, čini manje ili veći napredak, dakle manje ili veće korake. A što si danas naučio, što si danas naučila, odgovorit ćeš samom sebi, samoj sebi. Bakić!